Dobar dan svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju i u još jedan novi Recipeci video recept. Danas ću vam pokazati kako se radi jedna jako fina sladoledna torta. Naravno, ovo je torta bez pečenja. Ono što je najbolje kod ove torte, osim što je jako ukusna i fina, je to što je stvarno brzo i gotova. Znači, ništa se ne peče, svi sastojci se lijepo pomiješaju, stave se u zamrzivač da se zamrzne i tran, imate za čas jako puno finog sladoleda. Baza ove torte je naravno umučeno slatko vrhnje, odnosno šlag iz vrećice u koji se onda umiješaju mljeveni keksi, u jedan dio dodamo voće, u drugi dio dodamo čokoladu. To je to. Za početak idemo umiksati taj šlag da postane onako čvrst kako treba. Znači, dvije vrećice šlag pjene staviti u posudu za miksanje, odmah dodati 200 ml hladnog mlijeka i 100 ml mineralne vode gazirane. I sad to sve idemo spojiti, znači miksati tako dugo dok ne postane čvrsti šlag. Pred sam kraj mučenja šlaga dodat ću odmah kiselo vrhnje, znači 400 ml kiselog vrhnja. Pa sve skupa još promiksati i spojiti. U ovako spojeni tučeni šlag sa kiselim vrhnjem sada ću dodati 500 g mljevenog plazma keksa. Znači, neću dodati odmah sve, nego otprilike pola po pola pa razmiješati, tako se lakše sjedini. Ovaj recept možete modificirati, znači pa ako ne možete naći plazma keks, možete staviti bilo koji mljeveni keks, petit ber neki ili bilo kakve čajne keksiće ako nemate ni petita. Biće jednako ukusno. Znači, i druga. Sada ćemo ovu masu od keksa i šlaga i vrhnja podijeliti na dva dijela, znači u dvije različite posude, kako bismo dobili dva različita okusa. I sad, u jedan dio stavit ćemo voće, znači koristim maline i ribizl, znači otprilike 300 do 350 g malina i 100 g ribizla. Možete ovdje naravno staviti i neku drugu vrstu voća, mogu ići naravno i kupine i jagode, bilo kako bobičasto voće, s bananama recimo nisam probala, možda bi čak i s njima bilo dobro. Sve skupa sad ovako promiješati i sjediniti. Znači, kako budete miješali, bobičasto voće će se onako pomalo i raspasti i pomiješati sa ovom smjesom. Možete u ovom receptu koristiti naravno i zamrznuto šumsko voće, zamrznute maline, zamrznute borovnice. A naravno, uvijek je dobro iskoristiti sezonu i svježe voće. Jedan dio kreme je gotov, ćemo sada pripremiti i drugi. U drugi dio kreme ide nam sjeckana čokolada, znači 100 g čokolade. Opet možete staviti čokoladu koju najviše volite, može to biti obična čokolada za kuhanje, ili neka mliječna čokolada nasjeckana, to stvarno ovisi o vama i onome što vi najviše volite, što vam najbolje paše. Možete se također opet poigrati okusom pa dodati i malo mljevenih oraha, sjeckanih lješnjaka ili pistacija na primjer. Sve će se to savršeno dobro snaći u ovoj kombinaciji sa mljevenim keksima i sa svim ovim ostalim sastojcima što ga povezuju. Znači, dobro izmiješati i to nam je to. Sada još moram izmiksati slatko vrhnje, dodatno slatko vrhnje koje će nam ići na vrh torte. Pripremiti, znači, obruč za torte 24 cm promjera, obruč uložiti ovako ovom prijanjajućom folijom i sve skupa složiti u oblik torte. Tortu slažemo na način da ćemo na dno staviti ovaj dio sa čokoladom, to je nekako moj izbor, možete naravno i obrnuto, voćni dio pa čokoladni, ali evo, ja najčešće radim tako da ovaj sloj ide na dno. Znači, obruč kalupa sam stavila ovako direktno na tanjur na kojem će se torta posluživati. I pazite samo da vam tanjur bude pogodan i za zamrzivač, jer rekla sam da je ovo jedna sladoledna torta.
I naravno da vam je po veličini može stati u zamrzivač. Vidite sami da sam ovaj obruč oblijepila skroz na skroz okolo sa ovom prijanjajućom folijom. To sam napravila zato da lakše mogu odvojiti kada torta bude zamrznuta i kada se obruč makne. Jednostavno se ova folija samo odlijepi sa svega i puno jednostavnije je baratati na taj način. Zaravnati sada ovaj dio skroz ovako po cijeloj površini. Kažem, meni je nekako najbolje kad radim ovo eto, u kalupu od 24 cm promjera. Možete napraviti ovu tortu i u 22, znači onom manjem. Onda će vam torta jednostavno samo biti malo viša, apsolutno se ništa neće dogoditi. Možete i tako. Znači jedino nemate baš dovoljno sastojaka po ovoj količini kako sam vam napisala dolje u opisu videa. Za recimo onu veliku tortu od 26 ili 28 cm, to će ipak biti malo premalo sastojaka za tako veliko. Ne morate ovo na primjer uopće napraviti u formi torte. Možete sve skupa ovako složiti u nekakav pravokutni lim, oblik, što već. Zamrznuti pa rezati samo onako kocki kao na nekakvom kolaču. Ispast će jednako dobro. To. Sada idemo s ovim voćnim slojem preko ovoga. To je to. I završit ćemo naravno sa debelim slojem miksanog slatkog vrhnja. Ovaj put koristim ne onaj šlag iz vrećice, nego mliječno slatko vrhnje koje sam sa šećerom u prahu umutila evo ovako u čvrsti šlag. Sve lijepo izručiti gore. Naravno opet poravnati. Znači ako vam se na primjer žuri i nemate vremena čekati da se ova torta zamrzne, možete vi nju poslužiti rashlađenu u hladnjaku kao fini kremasti kolač, ne mora ona biti zamrznuta. Znači postoji i ta opcija, ali naravno zamišljena je da bude sladoledna. Evo ovako i s tim smo završili. Ono što sada moramo je ovu torticu transportirati u zamrzivač, ostaviti da se zamrzne. Znači najmanje jedno 2 sata u zamrzivaču će biti potrebno da se ona dovoljno zamrzne. Ako vam se slučajno zamrzne prejako, ne znam, zaboravite na nju u zamrzivaču i ostane preko noći ili tako nešto, nećete je moći odmah rezati, nikakav problem. Tortu izvadite, ostavite na stolnoj temperaturi jedno pola sata, a možda čak i manje, i ona će biti taman, onako fina za rezanje na komade kakvi moraju biti. Ukrasite naravno dodatno kako želite. Može ići još hrpa voća gore, mogu biti nekakvi čokoladni ukrasi, znači na vama je. Šta god da napravite nećete pogriješiti jer ova torta je jako fina, vidjeli ste i sami da je od jako finih sastojaka. Napravite je što prije, pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo. Uživajte u ljetu, u svim ovim finim okusima, a mi se vidimo neki sljedeći put. Bok svima!